U Svetoj Nedelji održana je 18. redovna sjednica Gradskog vijeća. Na početku sjednice vijećnici su usvojili godišnji izvještaj o izvršenju proračuna grada Svete Nedelje za 2022. godinu. Sam proračun grada u plusu je od gotovo 13 milijuna kuna, kako je istaknuo gradonačelnik Zurovec. Pa iskreno ja sam zadovoljan što se tiče samoga proračuna, naravno da bi to moglo neke stvari biti bolje. Čekamo hrpetinu natječaja, moramo zgotoviti hrpu gradilišta, svega i svačega i moram priznati da me to zaista na neki način izluđuje. A s druge strane ima i nekih pozitivnih vijesti koje sam saznao na sasvim slučajan i mogu reći dosta i bedast način, pa onda sada u principu mislim da ima tu čak i pomaka i oko izrada studije za Breganu, Podsused, za tu liniju koja ide naravno preko grada Svete Nedelje, to mi je isto pozitivno. Nadam se da će konačno i za te škole raspisati, normativi su se opet promijenili u 12. mjesecu gdje je hrpa gradova i općina opet bačena na nekakve početne postavke, što moram priznati da stvarno ne kužim to ministarstvo ponekad obrazovanja, na koji način oni misle graditi te škole. Onda vidim da, ne znam, tu po nekim općinama u Zagrebačkoj županiji su se napravile škole u kojoj doslovce idu psi i mačke i štakori, a ne učenici. Ja stvarno ne kužim za koga se to gradi, tako da moram priznati da kada gledam praktički takav raspored sredstava, puno tu ima stvari za izmijeniti. Vijećnici su na sjednici usvojili 2 strategije, strategiju upravljanja imovinom i strategiju razvoja sporta Svete Nedelje za razdoblje od 2023. do 2030. godine. Pa mi smo jednu i drugu strategiju u principu dužni napraviti. Možda nismo baš skroz zakonski obvezni, ali mislim da smo dužni napraviti, pa smo se odlučili napraviti. Mislim da u principu će nam pomoći da naravno bolje upravljamo svojom imovinom. Ovaj dio koji je vezan čak i za vođenje, neću reći samo strategije, ne samo strategije, nego samo i to upravljanje imovinom i to pravno vođenje i knjigovodstveno vođenje. Mi smo tako i tako morali već zbog nalaza revizije, pa kad smo već morali poslušati taj nalaz revizije koji je dao svoje stroge naputke, onda smo odlučili napraviti strategiju, pa smo sad, ja mislim, dosta toga već pokrali, čak i puno toga unaprijed. Što se tiče strategija sporta je vrlo dobro napravljena, usudio bi se reći dosta ambiciozno i dosta kvalitetno. Ja sam bio tu u jednom sazivu vijeća gdje je strategija sporta napravljena više pro forme kako bi se zadovoljio taj jedan dio, ajmo reći, udruga, bez da se uopće, ajmo reći, gledala prema budućnosti. Ovo je zaista napravljeno studiozno gdje se gledalo sve stavke proračuna, ulaganja grada, ono što je dobro, ono što je loše, ono što bi mogli mi popraviti u politici, ono što bi udruge same mogle popraviti. Tu mogu reći da sam poprilično zadovoljan koliko je to profesionalno napravljeno. Na aktualnom satu raspravljalo se pak najviše o komunalnim temama, među kojima su prevladavale one vezane za uređenje prometnica na području grada. Znate što, ja mislim da ću od toga asfaltiranja dobiti šećer. Znači, ja kad gledam u principu koliko to ponekad ide sporo, plus još ova kiša, kao što ste mogli čuti, unutar 5. mjeseca 22 kišna dana, i ovako i onako ganjamo te izvođače cijelo vrijeme i muku mučimo oko nekih stvari i sad još, ajmo reći, je dosta tu pressing i oko radne snage, no mislim da ćemo moći to sve ispeljati do kraja mjeseca. A onda naravno, vjerojatno će biti da se više niko ničega ne sjeća, bit će Jadranka Kosor efekt. Na kraju treba spomenuti kako su vijećnici usvojili izvješće o građenju komunalne infrastrukture, kao i ono o izvršenju programa javnih potreba u socijalnoj skrbi grada.